Poštovani gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u još jednu emisiju Shift Automoto magazina. Odmah na početku krećemo sa jednom cross country utrkom koja se održala početkom travnja u Rakovom potoku. Šestog 4. u Rakovom potoku u organizaciji Terpe Marović na rasporedu je bila prva ovogodišnja utrka prvenstva Hrvatske u cross countryu. Poznata motocross staza Draga, uz još 5 km šumskog dijela s prirodnim preprekama, bila je spremna za dvosatnu utrku u kategorijama senior, veteran i amater. Utrku je poveo Marko Prodan, ali već do kraja prvog kruga vozač MK Zlatar Bistrice Tihomir Kotarski uspijeva preuzeti vodstvo i zadržati ga do kraja utrke. Do kraja utrke ostali vozači MK Zlatar Bistrice uspijevaju se probiti na drugo i treće mjesto, pa Davor Galović završava drugi, a Ivica Platužić treći, u najjačoj seniorskoj kategoriji. Pa svati pehara idu u MK Zlatar Bistricu kao i pehar za najbolji klub. Klasi amater, prva tri mjesta za slovenske vozače. Matijaž Metelko pobjeđuje, drugi je Gregor Milošić, a treći Uroš Kočeverte, te četvrti Simon Buntak iz MK Zlatar Bistrice. U ovoj disciplini, pored vozačkog iskustva, do izražaja dolazi fizička sprema vozača, jer je vrlo naporno voziti 2 sata po zahtjevnom terenu, čemu u prilog idu veliki zaostaci konkurencije. Sljedeća utrka vozi se 29.6. u Jastrebarsku. Prošlu style sezonu smo zatvorili sa našim eventom, pa zašto ne bi ovo i otvorili? Dame i gospodo, Nada Nadar style event u svojem trećem izdanju. Za otvorenje ove sezone prilika se pružila u sklopu 5. Zagreb Auto Weeka koji se prošlog vikenda održao u Arena Centru. Iako nam vrijeme i rani termin održavanja nisu išli na ruku, okupilo se preko 100 sređenih automobila. Od toga 60 je pristupilo stalnom natjecanju, 20 natjecanju u glasnoći muzike, dok je ostatak bio kao podrška natjecateljima ili su još u fazi slaganja.
Kažu da uz količinu dolazi i kvaliteta. Mislim da se mnogi prisutni ne bi složili. Na eventu je bilo preko 20 automobila koji su u samom vrhu, ne samo Hrvatske, već imaju šta pokazati na svjetskoj sceni. Iako je prvi event sezone, već se naziru novi trendovi kod nas koji su vani popularni već dugi niz godina. Sve je više automobila na zračnom ovjesu. Na eventu ih je bilo čak 4, dok su u najavi još najmanje toliko u sljedećih par mjeseci. Posebno nam je drago što su naši gosti iz Slovenije uvidjeli kvalitetu našeg eventa i odlučili se raditi. U tuningu sam više od 20 godina. Pa počeli smo svi kao svi mladići od ništa. Znači kola, onda prvo auspuh, onda felge, poslije spuštanje i tako. I poslije se to razvije na viši ovaj nivou. I počeli smo raditi svaku godinu, nešto smo promijenili, nešto doradili. I ovo je sad skupek svega rada što smo radili na koli. Ovo je moj Golf 2, preuređen za extreme style, znači najjača kategorija sa najviše prerada. Evo, na sceni sam već 9. godinu, recimo to kao veteran, i drago mi je posjećivati ovakve evente i družiti se s ljudima. Također tu je bila ekipa i sa bud3.net portala iz Srbije u potrazi zanimljivim materijalima. No ipak, najudaljeniji natjecatelj potegnuo je čak i Slovačke. Također, jako nam je drago što se na eventu pojavilo dosta novih natjecatelja, što je svakako dobar pokazatelj interesa za ovu vrstu natjecanja. Drugi dio eventa, na tjecanju gasnoći autoakustike, je prošao jako zanimljivo. Došli su nam gosti iz Istre i pod budnim okom Team Gemišta rušili su se rekordi u raznim klasama. Ovdje je riječ o DB natjecanju, znači radi se o tome ko će imati najglasniju muziku u autu. Ovdje se ne traži neki pretjerani izgled, ne traži se kvaliteta zvuka, samo ko će biti glasniji na senzoru. Senzor je Termlab. To je američka organizacija DBD Racing, Ben Harris je organizator. Nažalost, kod nas nemamo službene DBD organizacije, pa to dečki rade samostalno. Postoje Termlab senzori u vlasništvu nekoliko ljudi, pa oni organiziraju natjecanje kao što je i ovo danas. Znači, princip je jednostavan, senzor se lijepi na vjetrobransko staklo pomoću određene šablone, kod svih isto, i mjeri se rezultat, znači ko je glasniji, taj ide dalje. Postoji više klasa, znači ovisno o jačini pojačala, broju ufera, prema tome se određuje ko će biti u kojoj klasi i dakle princip je jednostavan, ko je glasniji taj ide dalje, sve do finala. Cijeli dan je bila dobra atmosfera u zraku, ali vrhunac je definitivno bio kad se pristupalo kategorijama Car Limbo i natjecanju za najniži automobil. Pravila za Car Limbo su vrlo jednostavna, sve je dopušteno ne bi li vaš automobil bio niži, pa smo tako imali prilike vidjeti koliko ljudi stane u Hyundai Coupe ili Ford Fiestu. Ne bi vjerovali, čak njih 12. Dok je atmosfera došla do usijanja kod mjerenja najnižeg auta. Tu su automobili prelazili preko hrpice pjeska, te najnižim dijelom vozila poravnali. Pa se pomičnim mjerilom mjerila visina vozila. Finalisti su bili na identičnim visinama, mizernih 1,35 cm udaljenosti od tla. Toliko je bilo žestoko da su se gotovo golim rukama skidali branici, ne bi li se potvrdila visina vozila. Još jedna od novosti na eventu je timsko natjecanje, gdje su se zbrajali bodovi 3 vozila u timu, a pobjedu je odnio tim Lazy Gazi ekipe iz Ivanića, dok su drugo mjesto zauzeli tim Air Ride i treće VG Street Team. Naši natjecatelji i posjetitelji još će dugo koristiti vrijedne nagrade iz naše bogate tombole, a ovim putem se želim zahvaliti svim sponzorima na ukazanom povjerenju. A za sve vas koji ste propustili ovaj event, uskoro pripremamo nešto još veće i zanimljivije, pa se vidimo tamo. A u sljedećem prilogu vas vodimo u blato do koljena. Druga utrka prvenstva Hrvatske u motokrosu. This world out here is lonely and cold.
This world out here is so lonely and cold. This world out here is lonely and cold. Oh, I guess I'll go back home. Druga utrka motocross prvenstva Hrvatske u Savskom Marofu predstavljala je pravi izazov za natjecatelje. Skoro pa nemogući uvjeti za vožnju, dok velike količine kiše stazu je pretvorilo u blatnjavi neprohodan teren. Većina klasa je odgođena. Vozile su se samo po jedna vožnja u A ligi i to u klasama MX2 i MX Open, te B ligi također MX2 i MX Open. Većina vozača nije ni uspjela imati plasman u premalog broja odvoženih krugova, to jest manje od 75% od pobjednika. U klasi MX Open uvjerljiva pobjeda za Hrvoja Karasa, dok je drugi ciljem prošao Marko Leljak te treći Daniel Božić. U klasi MX2 pobjedu odnosi Luka Križnik s dva kruga prednosti ispred Matije Kelave i četiri kruga ispred Luke Crnkovića. Vozači B lige davali su sve od sebe, ali većina ih ipak nije uspjela završiti utrku, pa u klasi MX2 imamo samo dva vozača u cilju. Tim Križnik pobjeđuje ispred Filipa Panđića. Evo nas i sa pobjednikom najbržim u ovim nemogućim uvjetima. Hrvoje, kak je prošlo? Pa bilo je sasvim dobro, odstartao sam u drugoj poziciji, u prvom krugu sam se probio na prvu, tako da mi je bilo puno lakše zbog boljeg starta i samo sam držao konstantnu i do kraja evo završilo kak je prvo mjesto i zadovoljno. Kakvi su uvjeti na stazi? Staza je? Ma staza je katastrofa, evo kiša još sad pada, nemogući su uvjeti, blato je, puno vozača nije ni završilo utrku. I Mati, kako je prošla trka? Nikako, na vrhu startnog brijega sam već imao pad i kasnije su se ruke na gume, ručke su se nablatile i jednostavno više nisam mogao voziti. Poslije sam još na jednom dijelu zapeo, izgubio sam doslovce cijeli krug i ono, uvjeti su nemogući, ovo stvarno nije motocross, ovo je... Ovo je strašno, ovo je, ne znam kako bi ja opisao te uvjete na stazi stvarno. Evo, čestitam Hrvoju, stvarno išao danas, svaka čast, išao je stvarno dečko vrhunski. Ja mogu samo čekat sljedeće utrke i kad će biti suvlje vrijeme. Si sa Matijom Kelovom. Matija, kak je prošla prva utrka? Pa, prošlo je blatno, bilo je fakat preveliko blato, dva put sam pao. Kaznam, borio sam se, jedva sam završio, nisam mogao držati motor. Kaznam, nemam kaj za reći. Koji si završio? Treći, ja mislim. Ko je bio najveći konkurent danas? Pa, Slovenac, Dopli Harry Križnik. I za kraj vas vodimo na Moto Happening koji je održan ovog vikenda na karting stazi u Novom Marofu. Četvrtog na stazi Rauš u Novom Marofu voženo je prvenstvo Hrvatske u disciplinama supermoto, skuteri, oldtimeri, cestovni motocikli 125, 600 i 1000 kubika te motoslalom.
Također, moglo se nastupiti na utrkama Racing for Fun, za koju nije bila potrebna licenca HMS-a. Kod skutera u klasi Open najbrži je bio Robert Prožek, u klasi No Limit Marko Kukić, u klasi 50 Mario Mostičak te u klasi 70 Denis Starčić. Evo nas tu i sa najbržim skuterašom Robertom Prožikom. Roberte, kako je prošla utrka? Evo, utrka je prošla odlično i prvu i drugu vožnju sam pobjedil. Nažalost, danas je bila slabija konkurencija, nisu svi dečki došli. Znači, najbrži si ove sezone bez konkurencije? Pa, trenutno jesam, imam 50 bodova prednosti ispred drugoga. Nadam se da budem uspio to zadržati i da ću osvojiti prvenstvo. Najzanimljivije bitke su se odvijale u klasi Supermoto, gdje imamo trojicu najbržih vozača, opet Cebović te mlada Nada Sadrić. Dok se Sadrić i opet bore u klasi 1, u klasi S Open Cebović bez konkurencije pobjeđuje. Drugo mjesto uspio uhvatiti Dragan Mudrinić ispred Luke Matušića. Dejan, kako je prošla utrka? Pa utrka je prošla, mogla i bolje, ali zadovoljavajuće. Ko je bio najveći konkurent i kak ti se čini ove godine konkurencija? Pa konkurencija dobra, dečki su trenirali dosta na stazi, tu je Cebović i Sadrić i dobro se voze momci. Evo nas i sa wild card igračem Juricom Cebovićem, najbrži u prvoj vožnji. Jurica, kako je prošla druga? Pa bilo je dobro, malo sam zakasnio na startu i poslije je bilo malo teško nadoknaditi. Dejan je imao dobar tempo, kad je napravio jednu grešku nisam bilo blizu da iskoristim i... Pa, utrka je prošla dobro, bilo je puno napetih situacija, ganjao sam oba dvojicu, bili su dosta brzi, dečki nisu pogriješili, jednostavno nema ih se di proći dok se ne pogriješi, to je to. U prvoj utrci si bio brži od Dejana, a u drugoj gdje je zapelo? U prvoj utrci sam bio iza Dejana i tu sam malo stiskao i onda se ono kreto, ali druga utrka je Cebović bio između nas i onda se nije Dejan okreto i... To je to, nije griješio. U klasi cestovnih motocikala 600 kubika, od samog početka neizvjesno za prvu poziciju između braće Višak i Marina Ivanova. Prva pozicija mijenjala se iz kruga u krug, ali ipak Ivanov sa stotinkom prednosti pobjeđuje Marka Višaka, dok Ivan Višak završava treći. Evo nas si sa vozačem klase 600, Marinom Ivanovom. Marin, kako je dojam sa novomarovske utrke? Pa, vrlo interesantno, sviđa mi se ova staza jer je dosta je zahtjevna, kratka je i baš je fizički naporna. Tako da, ovo što se sad izdešavalo na utrci, baš je bila prava utrka, mogu reći. A što se tiče sad utrke i konkurencije, imao sam borbu, znači, sa dva brata Viška, bila je stvarno super borba. Jer ovoga, dečki su tu i iskusni su, jako su dobri vozači, tako da su svemu prezadovoljan sam jer mi je ovo prva pobjeda ove sezone
prvenstvo Hrvatske, tako da nadam se da će biti još takvih dobrih borba. Klasa 1000 kubika. Bez konkurencije pobjeđuje Dario Horvat, dok drugo mjesto zauzima Mate Sošić, te treće Nikola Varsić. U najmanjoj klasi cestovnih motocikala, klasi 125 kubika, pobjedu odnosi Martin Vugrinec ispred Roberta Rončevića i Denisa Petrića. Evo nas i u boksu sa Darijom Horvatom, pobjednikom klase 1000. Dario, kako je prošla utrka i ko su bili najveći konkurenti? Pa, utrka je prošla dobro, nisam baš imao neku konkurenciju, relativno slabo. U šestoj klasi je bila bolja, mislim jača konkurencija, tada u 1000 baš nije nešto. Što možeš nam reći za stazu u Novom Marofu? Pa, staza u Novom Marofu nije brza definitivno, znači za naše jurilice dosta spora. Teško zavoziti, ali kaj kad nemamo puno izbora, onda se moramo pokriti s onim čim imamo, ne? Bilo kakvih problema za vrijeme utrke? Ne, tijekom utrke je bilo sve u redu. Mislim da je jedan dečko pao, ali sve je prošlo u redu, digno se, nastavio dalje. Tada nekih većih problema nije bilo. Pošto nam se bliži kraj prve sezone Shifta, u sljedećoj, predzadnjoj epizodi svakako pogledajte finalnu utrku brzih i poznatih. Naravno, ukoliko ste propustili koju epizodu, tu je naš Vimeo kanal. Lijep pozdrav, vidimo se za 14 dana.